Krštenje u vodi zapravo jeste jako, jako važno. Krštenje u vodi nas povezuje s Kristom, sa njegovim životom, sa njegovom smrti i sa njegovim uskrsnućem. Zato krštenje nije samo običan religiozni čin. Ono je važna stavka u životu osobe koja želi biti sljedbenik Isusa Krista, koja želi biti kršćanin. Ako nemaš i ako nisi obavila krštenje u vodi, a imao si priliku, imao si vremena za to, ali nisi htio iz ovoga ili onoga razloga, ja ti kažem, u grijehu si pred Bogom. Neposlušna si Bogu. Jer krštenje u vodi nas povezuje sa Kristom, njegovim životom, njegovom smrti i njegovim uskrsnućem. Rimljanima 6. poglavlje od 3. redka. Ili zar ne znate da smo svi mi koji smo kršteni u Krista Isusa u njegovu smrt kršteni? U koga smo kršteni? U Krista Isusa. Vi nećete biti kršteni, oni koji će se danas krstiti u crkvu Riječ života. Vi nećete biti kršteni u Šička. Oni koji se doista krštavaju na Bogu ugodan način, krštavaju se u Krista Isusa. U njegovu smrt, ali također i u njegovo uskrsnuće. Kaže, tako smo kroz krštenje zajedno s njim ukopani u smrt, da kao što je Krist očevom slavom uskrsnuo od mrtvih, i mi tako živimo novim načinom života. Novim načinom života. Kojim načinom života? Koji je sličan Kristovom načinu života. Jer ako smo zajedno s njim ujedinjeni kroz smrt sličnu njegovoj, sigurno ćemo biti slični i u njegovom uskrsnuću. Ovo znamo. Naš je stari čovjek razapet zajedno s njime da se ovo griješno tijelo ukloni, tako da više ne robujemo grijehu. Jer onaj koji je umro, oslobođen je od grijeha. Pa ako smo umrli s Kristom, vjerujemo da ćemo i živjeti s njime. Znamo da Krist koji je uskrsnuo od mrtvih više ne umire. Smrt više ne vlada nad njime. Smrt kojom je umro je grijehu jednom zauvijek, a život koji živi Bogu. Tako i vi, posebno govorim onima koji se danas krste, tako i vi smatrajte sebe mrtvima grijehu, a živima Bogu u Kristu Isusu našem Gospodinu. Naš brat Tomislav, onako u polušali ili šali, voli reći da vodeno krštenje je najvažniji sprovod ili pokop. Sahranjivanje starog čovjeka za uskrsnuće novog čovjeka. Za život novoga čovjeka. Haleluja. U ranocrkvenoj povijesti naići ćete samo na 2 sakramenta koje je rana crkva držala. Jedan jeste vodeno krštenje, drugi jeste Gospodnja večera. I ova sakramenta govore o Isusovoj smrti i Isusovom uskrsnuću. Isusova smrt jeste centralni dio evanđelja. Isusova smrt jeste požrtvovna, sebedajuća smrt za nas. Ona je ujedno i mučenička, što znači teškoće, što znači nevolju, ali je u isto vrijeme zamjenska, u kojoj on preuzima našu bol, našu smrt, naš grijeh, naša prokletstva na sebe. Zbog toga za nas ona jeste otkupljujuća. I ona jeste dovoljna. Sinoć sam govorio to u Varaždinu. Ona jeste dovoljna da pokrije svaki naš nedostatak i da nas u potpunosti otkupi, opravda, posveti za Boga. Kristova smrt je toliko važna da ju je Otac uklesao zapravo u 2 vrlo važne stvari u crkvi, koja u ranoj crkvi i danas su prisutne, a to je krštenje u vodi i Gospodnja večera. I to stoji kao vječna uspomena ili spomen na ono što je Isus učinio za nas. I ovdje je stvar. Sakramenti pripadaju samo onima koji su odlučili svakodnevno slijediti Isusa Krista.
Oni su pozvani da uživaju u njima. Vodeno krštenje jeste potvrda odluke da netko je stvarno prihvatio Krista za svoga gospodina. To nije, znate, nije mala stvar. Naići ćete na jako puno ljudi koji vjeruju u Isusa, ali ne žele se krstiti. I oni mogu imati ovo objašnjenje, ovo tumačenje, ovo izliku ili što god već. Međutim, ja vam kažem, nijedna od njih nije zapravo dovoljna. Jer ako imaš vrijeme, ako imaš priliku, a ne krstiš se, onda si u buntovnosti protiv onoga što govori Božja riječ. Haleluja. Vodeno krštenje jeste prva prava potvrda odluke da netko prihvaća Isusa Krista za svoga gospodina. Ok, gospodine, ja ću raditi ono što si ti rekao, na način kako si ti rekao. Ono što je problem jeste ovo. Ljudi misle da su to uradili, a nisu to uradili, jer to nisu uradili na način kako je Isus rekao. A to je iznimno važno. Ne dodaj, ne oduzimaj od onoga što je Bog rekao. Krštenje dolazi nakon što pojedinac, on ili ona, odluči da će doista biti kršćanin, da će slijediti Isusa. Ovo moramo svi razumjeti, ja vjerujem većina vas, ako ne i svi razumijete to. Kršćanstvo jeste izbor. Znate, ja sam se rodio kršćanin, da vam kažem, nitko se nije rodio kršćanin. Svatko se na novo rodio da bude kršćanin. Prirodnim rođenjem mi nismo rođeni ni kršćani, ni muslimani, ni budisti. Iako se to nameće ljudima kao da su oni rođeni time. Međutim, ti si rođen kao muškarac i žena, kao čovjek. Bog ti je dao slobodnu volju da odlučiš što ćeš vjerovati i da izabereš što ćeš biti. Postoji ispravna stvar koju možeš izabrati i postoje neispravne stvari koje možeš izabrati. Haleluja. Kad neko odluči postati kršćanin, on je odlučio to iz svoga srca. Ni tata, ni mama nisu odlučili za njega. Ni djed, ni baka to nisu odlučili za njega. Naravno, djed i baka, tata i mama mogu voljeti njega ili nju jako puno. I to je nedvojbeno. Ali da vam kažem, svatko za sebe odlučuje hoće li biti kršćan. To ne može tvoja supruga odlučiti za tebe. To ne može tvoj muž odlučiti za tebe. To je tvoj izbor i tvoja odluka. I kršćanstvo jeste izbor. Ljudi se odluče da izaberu Krista za svoga gospodina i svoga spasitelja. On im se nudi. Njega navješćujemo zapravo. Međutim, na tebi je, želiš li izabrati doista njega i slijediti njega. Da budeš njegov učenik, učenica, da Isus bude tvoj gospodin i tvoj kralj. I kada jedanput ljudi odluče se za to, sljedeća stvar kojom to potvrđuju jeste vodeno krštenje. Ako osoba nije napravila vodeno krštenje, to znači da nije odlučila da Isus bude njen gospodar. Ona možda misli da jeste, ona možda kaže da jeste, međutim Isus je tvoj gospodar samo kada radiš ono što ti on kaže. Jer ako radiš po svome, onda si i dalje ti sam svoj gospodar. Ali ako radiš onako kako je on rekao, onda doista on je tvoj gospodar.